Hvala vam prvo na dobrodošlici. Već sam pričao s dečkima da se osjećamo ovdje u Bitoli kao kući. To je za nas igrače kada dođemo u inozemstvo jako bitno. Ekipa je super, dobro se radi. Sa dosta su igrača sam već igrao i u ekipi i protiv njih. Moj prvi dojam da je Bitola prelijep grad, ljudi su jako ljubazni i to sam i znao prije što sam došao ovdje, a sad sam se i sam uvjerio i nego sam siguran da ću ovdje provesti dvije jako lijepe godine. Eurofan Pelister je dugi niz godina u vrhu makedonskog rukometa. Prije par godina su igrali puno i hrvatskih igrača, od trenera Željka Babića, Mandalinića, pa da ne nabrajam sad sve. Sviđa mi se što Makedonija ulaže u rukomet. Rukomet je nacionalni sport u Makedoniji. Liga je svake godine sve bolja i bolja. Samim time je i konkurencija jača, što je znači da je teži put do osvajanja naslova. Pratim Pelister već dugi niz godina i drago mi je da sam došao ovdje da pomognem koliko je to u mojoj moći, da probam osvojiti što više trofeja, jer to ovaj klub sigurno zaslužuje. Pa prvo bih čestitao stručnom stožeru igračima na osvajanju titule prošle godine, jer samim time su oni izborili ponovno da se igra Liga prvaka u Bitoli. Kao što ste rekli, to je šlag na tortu i to je po meni za svakog igrača u Bitoli treba biti čast da se igra Liga prvaka. Grupa kažu da je malo slabija nego ova druga, ali u Ligi prvaka nema slabog protivnika. Vidjeli se prošle godine da je teško igrati, da li kući, da li na strani. Mislim da ova ekipa zaslužuje i prvu pobjedu u Ligi prvaka, osobno ja, i vjerujem da ostatak ekipe će dati sve, u plus podrška tribina koja je nevjerovatna ovdje i iskreno jedva čekam tu prvu utakmicu da osjetim tu atmosferu i vjerujem da ćemo ostvariti prvu pobjedu.